Vidíte, ovdje je situacija malo drugačija. Pčele još nisu potrošile ovu pogaču, zato što nije bila direktno dodata na njih, već je bila ovamo u pokrovnoj dasci. Pogača je izuzetno mehka, lijepa, fina, ali one je nisu uspjele potrošiti. Sada ćemo vidjeti kakvo je stanje. Ovo je okvir sa polenom, medom zatvorenim, znači sljedeći je sa leglom. Dalje me ništa ne zanima. Ovdje je također jedan okvir sa medom, koji ćemo također odmaći u stranu. Ovdje je također još jedan pun meda. U ovom sljedećem je i leglo, i med, svašta nešta. Ovdje ćemo dodati jedan okvir matici za zalijeganje. A sa ove strane ćemo staviti jedan građevnjak. Tako da imaju gdje da rade i leglo i bosak. Ovaj nastavak inače je bio pun meda, dosta je težak. Rakice od timovara koje nisam izvadio jesenas. Čak i u ovim krajnjim ima meda i ovdje se vidi. Dodat ćemo im dvije satne osnove. I ovdje je pogač po gornjem dijelu. Ostalo je više od pola. Ali posle ćemo je otvoriti. Kao što ste vidjeli, pokušavam da radim sa što manje dima. Ako nema potrebe, ne dimi mi. Ako su malo neke osjetljivije, malo ljučije, onda malo dima se upotrijebi. Samo onoliko koliko je neophodno. Ovi zapeci koji nam sad prave problem, oni su izrađeni u jesen, a dobro će nam doći za izradu novih satnih osnova. Čak nešto je curi ovdje. Ovdje je zatvoreni med, ovdje je otvoreni. Okvir sa zatvorenim. Med, perga. Ovaj bi trebao biti sa leglom. I dalje je leglo. Dodajemo jedan izrađeni do legla, da matica ima gdje zalegat. S ove strane je također jedan okvir. Gotovo pun meda. Ovdje ću dodati građevnjak na drugo mjesto. I ovo je sa medom, ali ne zanima me puno šta ima, šta nije. Ovdje također spužica od timovara. Ovdje ću imati malo problema s ovim, jer su nadogradile svašta nešta.
Ovdje je matica, znači već na dva nastavka. Sama je sebe proširila. Nikakva moja intervencija nije bila potrebna. Vraćam ovaj okvir. Dodat ćemo i satnu osnovu do kraja. I ovdje je leglo. Znači ovdje je na 1, 2, 3, 4, 5, 6 okvira sa zatvorenim leglom i gore na 2 ili 3, znači 8, 9 okvira nekih legla trenutno ima, što je čak i malo previše, ali ne možemo na to puno utjecati. Evo i ovdje od timovara. Dokaz da se može sa pčelama raditi bez rukavica i ovaj. Evo, možemo i dirati. Ništa, one su potpuno mirne. Ali da sad ne bi zezali oko toga. Ovo i ovdje je leglo. I polen. Ništa. Čak i na ovom ima legla. Dodat ćemo im satnu osnovu s ove strane, pa nek rade. Da ih ne bi raslazivali više, vraćamo ovo i zatvaramo. Pokrivamo. Ovo ćemo probati još malo istrest, pa će one prenijeti. Evo vidimo, znači bez obzira na količinu legla i količinu pčele, da vlage u košnici nema. Jer krpa odrađuje svoj posao kao i ovaj izolacijni materijal koji dopušta košnici da diše. Znači izvlači vlagu polako napolje, ne da kondenzaciji da se skuplja. I pčele izuzetno dobro zimuju u takvoj kombinaciji. Sa gornje strane obavezno ide stiropor. Naravno krov. I to je to. Ovako možemo ići sve do kraja. Sve do jedne košnice. Snimit ćemo još i ovu. Budite mi veseli, zdravi i debeli.